Opći napad svaki je doživio na svoj način, malo glupo, ali meni je laknulo. Dosta sam uvjeravao, tad mi je laknulo zato što više ne trebalo nikoga ni u što uvjeravati, bilo je više nego očigledno. Jer tu su nastupili i mornarica, i avijacija, i kopnena vojska. Ovdje je bila jedna starinska špilja koja je bila za vrijeme Drugog svjetskog rata služila kao sklonište. I ona nama služila prvi dan najviše za smještaj civila koji nisu znali što se događa. Jer ujutro rano počelo, negdje oko 6:30-7 ura je počelo bombardiranje minobacačima i ljudi su pripali i bježali su, donijeli su ovo sklonište ovdje. 1. listopada 1991. godine župa Dubrovačka je doživjela jedan napad, jedno granatiranje u ranim jutarnjim satima. To je bio praktično jedan šok za sve stanovnike. Nestalo je struje, nestalo je vode, sve je bilo u jednom kolapsu. Popodne su ovuda ovim asfaltnim putem su naišli njihovi kamion i iza ogromna masa pješadije. Masa pješadije i tu sigurno to tvrdim da je vrlo čudno bilo ponašanje jer su njihovi mrtvi padali po putu, a drugi koji su nailazili iza njih su gazili po njima. Znači jednostavno neprirodno ponašanje za čovjeka. Pa bili su većinom rezervisti, prvi su bili sigurno rezervisti jer sam upamtio te face ne mogu zaboraviti. Znao bi sve nacrtati. Bio je nekakav čudan osjećaj jer nam je to bilo prvi put da smo u biti se susreli s takvim, imali smo to vatreno krštenje.